Životinje su mi najbolji prijatelji. Nikada nisu postavljali pitanja i nikada me nisu osuđivali. Ljudski život je tako kratak, a ljubav je tako beskonačna. Možda nikada neću biti sretan, ali barem mogu pokušati biti slobodan. Sretni ljudi ne pišu knjige, oni uživaju u životu. Tuga je tiha, radost je bučna. Samo su budale sigurne, mudraci sumnjaju. Postoje trenuci u životu kada je bolje izgubiti nego dobiti. Ništa ne boli kao što boli sjećanje na sreću. Neka ljudi misle što žele. Ti živi kako osjećaš. Ponekad je u tišini sve rečeno. Nema ničeg teže nego pronaći samog sebe u ovom svijetu. Najbolji način da zaboraviš tugu je da pomogneš nekome tko je u potrebi. Možda ćeš izgubiti ljude koje voliš, ali nikada ne gubi sebe. Ljubav prema životinjama je prava mjera ljudskosti. Bol je privremena, sjećanja su vječna. Najveće bogatstvo čovjeka je sloboda. Ljubav ne mora biti savršena. Dovoljno je da je istinita. Svijet je lijep kada ga gledaš očima djeteta. Pravi put vodi srcem, a ne glavom. Neka tvoja riječ bude iskrena, čak i kad boli. Onaj tko ne razumije tišinu, neće razumjeti ni riječi. Svijet pripada onima koji znaju cijeniti male stvari. Sve što vrijedi, uvijek traži žrtvu. Mir dolazi onima koji znaju opraštati. U prirodi je skrivena sva ljepota svijeta. Nema veće slobode od one koju nosimo u svom srcu.